5,6 milijuna kuna Osječkoj zračnoj luci odlazi za deblokadu njezinog računa, isplatu za ostali doprinosa, zatim plaća za 5 te naknade za prijevoz za 4 mjeseca. Rupa je za neko vrijeme tako začepljena, ali... Po najnovim informacijama neće stići sve odjedanput, koliko je projicirano 5,5 milijuna kuna, nego će stići samo toliko da se pokrije prošla godina. To znači tri plaće, 10, 11 i 12, doprinosi od 7. mjeseca do 31.12. i dva prijevoza, što su isto materijalna potraživanja radnika. Ali međutim, dugovi se gomilaju, šta će biti sa najnovim dugovima? Apsolutno, jednostavno... Idemo dalje ponovo u dubiozu, ostaje nam znači plaće u ovoj godini. Izvanredna skupština još nije održana, pa nema ni nove uprave. Jer izgleda nema ni političke hrabrosti i političkog kapaciteta da se to dogodi, kaže Mora. Sve se više čini kako je i Osječka zračna luka žrtva političkog kadroviranja. Rješenje se pokušava pronaći u redovima HNS-a, točnije Stjepan Čuraj i Vladimir Pavlić. Svašta se pričalo, bili tu razni ljudi su izlazili van, međutim nitko neće tu doći. Svako gleda, ide gleda tamo gdje barem nešto ima, da zračna luka privredu je dovoljno kapitala novaca da obrće, recimo kao zračna luka Zagreb, vjerujte da bi red bio jako dugačak i svako bi želio biti na takvoj firmi direktor, ali na zračnoj luci izgleda nema hrabrosti nitko pristupiti i postaviti tu zračnu luku tamo gdje stvarno ona treba biti. Znači za nekog dobrog, sposobnog menadžera koji se već dokazao i da se ponovno dokaže. Pa evo, ovo je javni poziv isto da se uključe vlasnici, da se uključe svi, da se pronađe netko koji ima viziju, koji ima hrabrosti se nositi. Mi nismo daleko od uspjeha. Meni je žao što nitko nema hrabrosti i vizije da se pozabavi ovim problemom. A mi ćemo mu biti potpora bez obzira iz koje političke struje došao, kaže Mora. Mi sa dobrom osobom na čelu možemo dobro privrediti i napraviti od Klise jedan vrlo zaposlen i uspješan mali međunarodni aerodrom, zaključuje Mora.